Dobro vam jutro iz Čakovca. Evo ovako, Međimurje je tranzitno područje preko kojeg mnogi turisti Srednje Evrope idu prema moru. Međimurci su shvatili da je tu dio njihova turističkog kolača, pa su punom parom krenuli u nove projekte za koje su im Međimurska županija i turistička zajednica Hrvatske odobrili 1.100.000 kuna. Novac se već ulaze u cikloturizam, seoski turizam, pčelarstvo, enogastronomiju, nezaobilazno vinogradarstvo i vinarstvo, te sve ono što Međimurje uistinu čini Međimurjem. A jedna od trenutno najvećih investicija u ovom dijelu regije je geotermalna elektrana u Draškovcu, za koje iz europske blagajne je već izdvojeno 15 milijuna eura. Više u prilogu kolegice Bojane Španiček. Iz ovog je prizora možda teško razabrati, ali već iduće godine ovdje će biti najmodernija geotermalna energana. Termalnu će vodu pretvarati u električnu i toplinsku energiju i to bez emisije štetnih plinova, što je Europska komisija nagradila potporom od gotovo 15 milijuna eura. Uspjeh je da smo jedini projekt u čitavoj srednjoj i istočnoj Europi i čak do zapadne Europe, dijela zapadne Europe, kojemu je odobren ovaj projekt i to u novoj zemlji članici, što su i u komisiji pohvalili. Energana je tek prva faza izgradnje budućeg lječilišno-turističkog kompleksa Vrt Hrvatske. U iduće bi dvije godine trebao biti završen i vodeni park, prvi dio termalnih toplica. I onda sljedeća faza lječilišno-konferencijski hotel sa 150-180 soba, pa još jedan manji hotel i jedan butik hotel. Naselje vila i apartmana okruženo sa golf igralištem. Onda je planirana i punionica pitke mineralne vode sa vlastitim izvorom. U projekt će se u etapama uložiti još oko 140 milijuna eura, a ulagači iz Švicarske i Njemačke ponovo računaju na europski novac, ali i pozitivno poslovno okruženje koje ih je dočekalo u Međimurju. Grad Prelog je poznat po tome da se maksimalno prilagođava investitoru i tu nema uopće upita da se mi ne dajemo svoju znanje, energiju da se investicije čim prije pokrene. Za Međimursku je županiju projekt od iznimnog gospodarskog, turističkog i energetskog značaja. Međimurje je i sada važan i bitan faktor na energetskoj karti Hrvatske, a izgradnjom ovoga kapaciteta bit će također vrlo važan faktor i na energetskoj karti Hrvatske što se tiče obnovljivih izvora energije. Istraživanja na bušotini već su obavljena, a prvi bi radovi trebali početi na jesen. Eto, sve ove činjenice uistinu govore da je Međimurje cvetnjak med Murom i Dravom. Evo, a kad završi još ovaj turistički kompleks, mislim da ćemo biti top destinacija kontinentalne Hrvatske. Pa nakon toga lijepo dođite, posjetite nas, uživajte. A mi se naravno vidimo ponovo za tjedan dana. Doviđenja.